Lijepi pozdrav svima i zahvaljujem se što ste došli na tiskovnu konferenciju koju smo danas sazvali. A ovom tiskovnom konferencijom u principu želim zatvoriti jednu priču koja evo već 6 mjeseci je u našem prostoru vezano za posvojenja djece iz trećih zemalja, takozvanih trećih zemalja koje nisu potpisnice Haške konvencije. Najprije se želim zahvaliti svim članovima odbora kao i pravobraniteljici za djecu s kojom smo aktivno evo zadnjih 5 mjeseci radili na tome da se taj zakonski okvir unaprijedi, promijeni kako nam se više ne bi događale ove nemile situacije kojima smo svjedočili zadnjih 5 mjeseci. 6 mjeseci u stvari. Znači, dok su se drugi bavili ideologijom, PR-om, politikanstvom, međusobnim optuživanjima, uistinu smo vrlo, vrlo aktivno radili na tome da se zakonski okvir vezano za posvojenja djece iz takozvanih trećih zemalja unaprijedi. Upravo danas, usvajanjem ovih izmjena i dopuna Zakona o međunarodnom privatnom pravu, ćemo postići ono što je bilo po nama ključno, a to je najprije da se dokumenti koji se ovjeravaju na našim sudovima, dokumenti o posvojenju, moraju ovjeriti dodatno i provjeriti kroz diplomatsko-konzularnu mrežu kako bi bili u potpunosti sigurni da ti dokumenti nisu krivotvoreni. Zatim, posvojitelji će morati biti u registru posvojitelja i proći sve ono kako bi se dokazala njihova podobnost da uopće mogu biti posvojitelji i u konačnici svi posvojitelji i djeca će nakon dolaska u Hrvatsku 6 mjeseci primati stručnu pomoć koja im je itekako potrebna. Moram navesti da evo i to što je i klub HDZ-a dao jedan amandman na ono što su iz ministarstva predložili, koji je vrlo sličan, malo terminološki je drugačiji od onog što sam i ja osobno dala, je jučer predstavnik ministarstva rekao da će se usvojiti, što samo govori da u principu unutar odbora nije bilo nikakvih ideoloških prijepora i stvarno smo svi zajedno radili na tome da se taj zakonski okvir napravi onako kako treba. Za razliku od onih koji su nas cijelo vrijeme ocrnjivali, prozivali, govorili da se bavimo huškanjem, a danas u stvari i oni rade te promjene i žele da se promijeni zakonski okvir, a mi smo to evo postigli i napravili u zadnjih 5 mjeseci. Ono što želim naglasiti, to je da imamo naznake kako bi se upis u registar posvojitelja trebao obavljati nešto drugačije za posvojenje iz trećih država nego što je to za djecu koja se posvajaju u Hrvatskoj, što smatramo da je diskriminatorno. Tako da u principu ćemo pratiti što će raditi nadležno ministarstvo po tom pitanju, hoće li donijeti neki novi pravilnik i kakav će taj pravilnik biti, i to ćemo ispratiti i ja osobno, ali i članovi odbora do kraja, jer želim reći da sam zbog tih nekih naznaka pomalo i zabrinuta. Afrička djeca nisu manje vrijedna. Dijete rođeno u Africi ima sva ista prava kao i dijete rođeno u Hrvatskoj, Njemačkoj, Švedskoj ili nekoj drugoj državi. Osim toga, i povjerenica Europske komisije u raspravi koju je naš kolega Ilčić pokrenuo u Europskom parlamentu je također upravo to naglasila, to je da posvajanja iz nehaških država se moraju voditi isto kao i ova iz haških država. Evo, na kraju moram istaknuti, drago mi je što je i ministar Piletić konačno izašao u javnost sa podatkom da su sva posvojena djeca sa svojim posvojiteljima, da su sva ovdje na sigurnom i žao mi je jedino što i prije nije izašao s tim podatkom u javnost kako bi se javnost smirila, bilo je tu puno dvojbi, puno podjela, konačno smo evo i tu priču zatvorili. Evo i na kraju, drago mi je da svi oni, gotovo većina onih zaključaka koje smo mi donijeli na tematskoj sjednici u siječnju ove godine je i prihvaćena i bit će i provedena, tako da još jednom ću se zahvaliti svim članovima odbora koji su vrlo konstruktivno cijelo vrijeme radili na onome što je najvažnije, a to je zakonski okvir i postupanje hrvatskih institucija. Hvala lijepa.